Rasinsko vlastelinstvo u srednjem vijeku protezalo se od obronaka Kalničkog gorja do rijeke Drave. U 13. stoljeću kao vlasnik posjeda spominje se ban Opoj, po kojem se zvala utvrda Opoj na brdu Budim, koja se našla na udaru Osmanlija u 16. stoljeću. Uništio ju je Sulejman Veličanstveni tijekom svojega pohoda 1532. godine, kada je ovdje zarobljen Juraj Husra Sinjanin, prvi hrvatski putopisac. Prisutnost jedne plemićke obitelji u Podravini je rijetkost. Dakle, veći dio Podravine, pa tako i naše turističke destinacije, nekoć je bio u sastavu vojne krajine ili granice, gdje plemstvo zapravo nije bilo prisutno. Tako da, evo, plemićka obitelj na jednom ovakvom mjestu, kao što je bio rasinski posjet u povijesti, je jedna zanimljiva priča sama po sebi. A svaki od članova obitelji Inkej Depalin zapravo ima svoju jednu posebnu priču. Netko od njih je bio aktivniji u političkom životu, netko je bio mnogo aktivniji u gospodarskom životu, pa je utjecao na razvoj ovoga kraja. U 15. stoljeću Rasinja imala obilježje gradskog naselja. Tijekom 15. stoljeća u Beču je bilo čak 15 studenata iz Rasinje. Sredinom 18. stoljeća ovdje dolazi hrvatsko-mađarska plemićka obitelj Inkej Depalin. Poznati su kao legradski kapetani u Legradskoj utvrdi u borbi protiv Turaka, kao i u Kotoribi u Međimurju, da bi Baltazar Inkaj, začetnik loze Inkaja u Rasinji, 1746. kupio to imanje od jednog njemačkog plemića koji je ovdje vladao, te postao vlasnik posjeda Rasinja, Đelekovec, pa sve do Legrada i ovdje gore do Kalnika. On je bio župan Zalatske županije i jedan od aktivnih političara onog doba u Hrvatsko-ugarskom kraljevstvu. Dvorac u Rasinji sagrađen je između 1883. i 1885. godine. Pred kraj Drugog svjetskog rata obitelj Inkej zauvijek napustila Rasinju. Danas je u sastavu suvremene općine Rasinja 21 naselje. Oni su ovdje odlučili ostati za dulje vrijeme i to se recimo vidi od vremena Mirka II. Koji isplaćuje praktički cijeli posjed ostalim suvlasnicima koji su imali pravo na to, postaje jedini vlasnik posjeda. I još jedan moment koji je tu važan, on se uključuje u politički život Hrvatske križevačke županije. On je bio jedan od osnivača Hrvatskog slavonskog gospodarskog društva, dakle koje je bilo ključno za modernizacijske procese koji su počeli odozgo prema dolje, dakle koji su se spuštali prema običnim seljacima gdje je bila pripremana i agrarna modernizacija. Kad se on zapravo najbolje snašao u tom političkom, gospodarskom, pa i kulturnom životu, umre premlad i to u kritičnoj godini, dakle kad se događaju najveće promjene. I tad zapravo na scenu stupa mladi, mogli bi reći gotovo maloljetni tineđer, dakle Ferdinand, koji se školovao dakle, u Beču i kao vojni časnik ima nešto i pravnog školovanja, znači upravno-pravno usmjerenje i vojno, dakle koje je bilo. I on zapravo dolazi u vrijeme kad se ukidaju feudalni odnosi. Crkva Svetog križa na mjestu današnje župne crkve u Rasinji spominje se u povijesnim izvorima od 14. stoljeća. Stradala je u naletu Osmanlija u 16. stoljeću. Možemo članove obitelji Inkej doista smatrati jednom pokretačkom snagom, jednim generatorom, pogotovo gospodarskih zbivanja ovdje, jer ovo je bio izrazito poljoprivredni kraj. Dakle, ratarstvo, stočarstvo bile su primarne djelatnosti uz razvijeno vinogradarstvo. Ali Inkeji su svojim primjerima upravo mogli utjecati na gospodarski razvoj ovoga kraja. Jedini su ovdje zapravo ovim krajima imali svoj ribnjak u svojim jezerima, znali su za neka dostignuća u gospodarstvu i dakako svojim novcem su mogli nabaviti neke strojeve. Dakle,
govorimo dakako o razdoblju 19. stoljeća kada tekovine industrijske revolucije tek dolaze do ovih krajeva kao što je bila Rasinja. Osim velikih površina, njihovo vlastelinstvo je krajem 19. stoljeća ili točnije 1895. bilo najveće u tadašnjoj Križevačkoj, a kasnije Varaždinskoj županiji, jer su se te županije tu mijenjale. Mi smo na tom kontaktu. Dakle, to je bilo najveće vlastelinstvo u sjeverozapadnoj Hrvatskoj. Osim poljoprivrede, voćarstva, vinogradarstva, tu je i ciglana, tu je i šoder graba Šoderica, dakle eksploatacija šljunka za potrebe pruge Budimpešta-Rijeka. Tu je tvornica žeste u Kuzmincu i tu je velika ergela konja u današnjoj Gorici. Pogotovo su zanimljive žene u obitelji Inkej zbog svojeg humanitarnog djelovanja i zbog svojega dobrotvornog rada. Prema svim povijesnim tragovima i napisima, svemu onome, svoj dokumentaciji koju su mnogi naši i povjesničari i prethodnici istražili, upravo je barunica Inkej osnovala društvo Crvenog križa u Koprivnici. Njoj dugujemo ovo gdje smo danas i njoj naravno zahvaljujemo i držimo do te tradicije. Prema poznatim zapisima i činjenicama, baronica Ludmila Inkej je bila ona koja je brinula za brojne ranjenike i bolesnike, posebice u Prvom svjetskom ratu kada je vladala velika humanitarna kriza. A osim barunice Ludmile Inkej, u taj humanitarni rad uključila je i svoju kćer Lili Inkej. Baronica Ludmila Inkej bila je poznata i po tome što je osposobila i prve medicinske sestre za pružanje prve pomoći ranjenicima. Također je u to uključila i svoju kćer Lili koja je bila jedna od prvih medicinskih sestara koje su mogle pomagati ranjenicima, a koji su bili smješteni i ovdje u Koprivničkoj bolnici. Ideja koju je baronica Ludmila Inkej tada imala prije gotovo 120 godina, zapravo i danas živi u Koprivničkom Crvenom križu. Humanitarno pomaganje je ta ideja koja nas spaja, koja se iz prošlosti nastavlja sve do današnjeg dana. Imamo jednu ljubavnu priču koja, nažalost, je imala tragičan kraj, ali mnoge ljubavi su tragične. Tako je bilo i sa baronesom Lili Inkej, koja je se zaljubila ovdje u jednog mladića koji je bio dakako nižeg staleža, nije bio iz plemićke obitelji, nego obični mještanin ovoga sela Rasinje. Prema predaji njemu je bilo ime Matek, odnosno Mato, i oni su se dakako potajno sastajali ovdje u podnožju dvorca obitelji Inkej. To su njezini roditelji doznali, dakako nisu to podržavali, kao što u ono vrijeme je bilo običajeno da takva ljubavna priča se ne podržava, i prema nekim pričama, mi nemamo to zapisano sve u povijesnim podacima, je dakle tu ljubav Matek platio glavom. I što je dovelo mladu barunicu do ludila, koja se i bila zatvorena ovdje u jednoj kuli, u jednoj posebnoj prostoriji ovoga dvorca, i zapravo su tako oboje doživjeli tragični kraj. Matek je izgubio život, Lili je izgubila razum i na kraju je i ona izgubila svoj život. Ono što je poznato da je barunica
imala jednu nesretnu ljubav. Poznato je iz rasinskih priča da je ona jako voljela ciklame, pa smo stoga i mi ti koji evo svake godine nastojimo tom obilježiti tjedan Crvenog križa, tom jednom uspomenom, čuvajući uspomenu na nju. Svake godine ciklamama obilazimo posljednje počivalište barunice Lili koje je prema tradiciji upravo u Rasinskom perivoju pored tamošnje crkve Svetog križa. Inače su tu pokopani svi od osnivača loze u ovom kraju Rasinje do zadnjeg Mirka IV. Inkaja koji je ovdje pokopan 1934. godine. Njegovom smrću barunica odlazi iz Rasinje. Jedni vele da je stradala na putu za Austriju, drugi da je negdje drugom. Uglavnom, nitko od članova obitelji Inkaj se nakon onog rata, a i poslije 90. godina promjenom, demokratskih promjena u Republici Hrvatskoj, nije javio zatraži povrat imovine. Cijela ova priča oko dvorca, oko vlastelinskoga, užeg dijela vlastelinskog posjeda, jer evo tu se vidi da je i osim dvorca odmah se nadovezuje i mjesto gdje je župna crkva i nadovezuje se vlastelinsko groblje uz evo spomenuto jezero. Dakle, sve je to bilo jedna cjelina koja danas zapravo nažalost više nije toliko niti vidljiva. Evo, zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa, recimo to tako, čak ni samo barunsko groblje nije gotovo sačuvano, samo spomenici koji su u vrlo lošem stanju. Mogli bismo reći da je u doslovnom smislu riječi vlastelinsko groblje devastirano i hitno mu treba zaštita, hitno mu treba obnova i restauracija barem onoga što je ostalo. Ono što je ostao kao njihov glavni trak, a što pokazuje da su imali ekonomsku snagu, u tim trenucima je zapravo izgradnja novog dvorca 1883-85. godine u Rasinji. U to vrijeme morate gledati da ako plemstvo gradi dvorcove u gradovima, palače u gradovima i tako dalje. U selima se nove stvari, ja nisam baš siguran ovdje u ovoj Podravini da se investira. Možda u Slavoniji to bi trebalo istraživati, uglavnom se drži nekakve stare dvorce. Ali ovdje se prekida sa starom tradicijom, gradi se novi dvorac. To znači da je Ferdinand, dakle, koji je baš umro neposredno poslije te gradnje, imao duge misli o tome i imao ambicije. Ako vi gradite takav jedan veliki dvorac, vi morate imati jaku pozadinu financijsku iza toga. Znači, to je moralo kao prvo postojati. Drugo, vi morate imati potrebu za reprezentativnošću. Dakle, što ćete vi napraviti s tim dvorcem i imati viziju za dalje. Dok napravite takav dvorac, morate razmišljati o održavanju. Znači, da taj dvorac, znači da bi se tak nešto, to je skupo. I znači, očito je postojala realna osnova za to. U to vrijeme. Naravno, danas je to teško održavati na takav način. Možete se zamisliti koja je morala biti ta ekonomska snaga. Brojne obitelji, stariji ljudi imaju samo lijepa sjećanja o boravku barunske obitelji Inkaj ovdje u Rasinji. Dakle, oni su govorili hrvatski, oni su znali mađarski, njemački, latinski, tako da, međutim, oni su bili, može se reći, domaći ljudi ovdje, posebno Ferdinand i njegova supruga Ludmila Demu, koji su dakle, od vatrogastva, škole, nema gdje nisu, kao danas neki sponzori, u ono vrijeme bili aktualni i zaista voljeni, poštivani u ovom kraju, i to je tako sve trajalo do njihovog odlaska iz Rasinje i zaista ostali su starim Rasinčanima u lijepom sjećanju. Dakle, da od vojnika, znači ljudi koji su bili profesionalni vojnici, dobijete posjede i uspijete u tome. Znači, pređete iz jednog zanimanja od drugo, dakle, pređete u plemstvo. I drugi vrlo uspješan zadatak je bio gdje je bila dobra procjena u koje posjede treba investirati. A treći uspjeh je bio zapravo pomiriti se sa situacijom koja je bila realna na terenu, dakle, realnim političkim odnosima, dakle, koji postoje u to vrijeme. Znači, politički odnosi su lokalni odnosi, oni su odnosi na razini Hrvatske, odnosno Kraljevine Hrvatske, Slavonije i Dalmacije, oni su na razini Ugarske, a mogli bi reći puno šire od toga, dakle, na razini čitave monarhije.
I oni su u svemu tome uspijevali. Znamo za početak obitelji Inkej ovdje u Rasinji, znamo za njihov dolazak, znamo i za njihov odlazak. Evo, čuli smo da nikada nisu se više niti vraćali u Rasinju i zapravo svi ti članovi obitelji koji su prošli kroz evo tih gotovo 2 stoljeća bili su pozitivni likovi, pozitivni akteri u povijesnoj zbilji ovoga kraja. Mi bismo pokušali izgraditi jednu turističku priču, jednu primamljivu priču, jer smatram da ima potencijala da upravo na ovoj plemićkoj obitelji, na svim ovim podacima koje imamo o članovima obitelji Inkej napraviti jednu privlačnu priču za posjetitelje.